Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Marije, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti kada spavanje, a još specifičnije ne spavanje, potencira uzrokovanje zapravo nastanka raka, srčanih oboljenja, oboljenja mozga, čak astmom i drugih velikih problema vezano specijalno sa nespavanjem. Jer mi živimo u vremenima kada mi kao moderno čovječanstvo spavamo nikad manje u povijesti. Problem zašto mi ne spavamo, zapravo problemi su mnogi, prije svega loš način života, loša prehrana, enormna količina stresa, enormna količina lijekova koje osobe konzumiraju, premalo kretanja, premalo vježbanja, dakle puno toga nama potencira da mi danas izuzetno loše spavamo. Da ne kažem, ova ovisnost o medijima kao što su televizija, internet i slično, vama značajno potencira da vi sve manje i manje spavate. Apsolutno sva istraživanja su sasvim jasna. Mi kada smo zdravi, mi bi trebali spavati između 7 i 9 sati po noći duboko kvalitetnog sna, što veliki broj osoba apsolutno ni blizu ne dobiva i posljedica svega toga se značajno manifestiraju jako veliki problemi sa raznim bolestima i oboljenjima. I mi vjerojatno kada smo mlađi, mi ovakve probleme nećemo značajnije osjećati. Međutim, mi sve što smo stariji, mi nažalost imamo najčešće desetljeća godina života već opterećivanja našega tijela na razne loše načine. I ova specijalna situacija je bitna za osobe iznad 40., 50., 60., 70. godine i slično, jer rekao sam puno puta na mome kanalu nemjerljivu ulogu u kvaliteti našega života, psihičkog i fizičkog stanja ima kvalitetno spavanje. I ono što se zapravo događa, postoji nešto što mi nazivamo nesanica koja može biti, rekao sam, raznih uzroka i može biti kratkotrajna, ali može biti i kronična i dugotrajna. Kratkotrajna nesanica znači da vi loše spavate manje od 7 sati nekoliko puta možda mjesečno. I ta situacija se u najvećem broju slučajeva stabilizira i mi nemamo problema. Međutim, ja vam osobno svaki dan gledam u svojoj ordinaciji da izuzetno veliki broj osoba ima kroničnu nesanicu. To znači tjednima, da ne kažem i mjesecima, izuzetno loše spavate. I vi morate biti u potpunosti sigurni, ako je ovakva situacija vama prisutna iz bilo kojih razloga, vi ćete značajno negativno utjecati na vaše zdravlje i na vaš život. Specijalno kada govorimo o kronična nesanica uzima veliki danak na cjelokupno zdravlje i dobrobit osobe. Značajno povećate rizik od raznih problema, specijalno kad su kardiovaskularni problemi u pitanju kao što su aritmije, visoki krvni tlak, bolesti srca, čak zatajenja srca. Značajno negativno djelujete na vaše psihološko stanje. Jer jako veliki, i to sva istraživanja pokazuju, vi kada kronično ne spavate, vi u najvećem broju slučajeva značajno u vašem tijelu potencirate razvijanje hormona stresa, koji se enormno gomilaju u našem krvotoku i našem tijelu i oni izuzetno upalno djeluju na naš organizam. Ono što mi morate biti svjesni, izuzetno veliki porast posljedica svega toga, puno veća kronična stres, kronična depresija, kronična anksioznost. Posljedica kronične nesanice takako mogu biti astma i drugi problemi sa disanjem, zlouporaba opojnih sredstava, kronična bol, komplikacije u trudnoći, čak i prijevremeni porod, upale i drugi problemi sa imunološkim sustavom, specijalno problemi sa probavom. Vi niste ni svjesni, recimo kada mi toliko ne spavate, da apsolutno puno lakše se debljate, a kasnije ono debljanje potencira, da ne kažem, rekli smo, i visoki krvni tlak i potencijal nespavanja itekako može biti dijabetes i puno toga je vezano za ovu kroničnu nesanicu. Ja vam to svaki dan gledam kod sebe u ordinaciji, jer najčešće nećete imati jedan problem, nekoliko problema vezano specijalno za nespavanje. A zašto se zapravo to prije svega događa? Događa se prije svega što imate značajno poremećenu funkciju, dakle manifestacije jednog jako bitnog hormona u vašem tijelu, a on se naziva melatonin. Dakle, melatonin je jedan specijalan hormon kojeg sintetizira nešto što mi nazivamo epifiza, a to je jedna mala žlijezda u našem mozgu i mi kada smo potpunosti zdravi i kada idemo spavati navečer, prilikom kada zatvorimo oči i kada ugasimo recimo svjetlo u prostoriji i u što je većem mogućem mraku, nama se iste sekunde kada smo zdravi počinje sintetizirati zapravo melatonin i on ide u naše tijelo i naš krvotok i
i putem dakle krvnih žila odlazi u organe našeg dijela organizma. I ono što još moramo apsolutno reći, melatonin kao takav ima izuzetnu mogućnosti poboljšavanja vašega zdravlja i on je kao takav izveden iz aminokiselina, triptofana i neurotransmitera, specijalno serotonina, i mi njega itekako znamo kao onoga hormona samoga spavanja. I ono što se događa kod kronične nesanice, vi imate značajno poremećenu funkciju razvijanja melatonina i onu posljedičnu vezu melatonina i same epifize. Rekao sam, razni uzroci mogu biti. I ono što moramo razmisliti, melatonin se povećava u našem tijelu tijekom apsolutno spavanja i možemo reći da on čak topi u vodi i lako putuje tijelo u krvi gdje utječe na apsolutno brojne sustave i također se proizvodi u biljkama, čak određene vrste biljaka kao što su oraci, trešnje, jagode i slično već u sebi imaju samoga melatonina. Međutim, rekao sam vam, posljedica kroničnog nedostatka melatonina u našem tijelu i našem organizmu, sve one bolesti se itekako manifestiraju u puno većem omjeru. Jer melatonin ima nevjerojatne obrambene i imunološke funkcije za naše tijelo i za naš organizam. Melatonin specijalno je snažni antioksidans što neutralizira veliku količinu štetnih slobodnih radikala u našem tijelu, podržava funkciju mitohondrija, pomaže našem imunološkom sustavu, regulira funkciju našega mozga. Vi nećete vjerovati koliko je veći potencijal nastanka čak Alzheimerove i Parkinsonove bolesti kada vi ne spavate. To sve studije su u potpunosti jasno. Međutim, što je nama recimo jako bitno za ove najgore bolesti današnjice, to su tumori raznih vrsta. Vi kada meni spavate, melatonin raste u vašemu krvotoku i u vašemu tijelu. I on što se više povećava, a to se događa kada spavamo duboki i kvalitetan san, on ima super prirodnu mogućnost da nam na prirodan način smanjuje hormone stresa. Kortizol, inzulin i ostali hormoni se smanjuju, a melatonin nam ide prema gore. I u posljedica veće količine melatonina, on prije svega djeluje značajno antikancerogena, što su nevjerojatna naša istraživanja u zadnje vrijeme. Dakle, što je više i kvalitetno prisutan melatonin, a rekli smo da se u najvećem broju i najvećoj koncentraciji manifestira tijekom spavanja, on ima značajna antikancerogena djelovanja. I zato kada vi duže vremena ne spavate, imate puno veći potencijal nastanka od raka. Tako sam rekao, i srčanih oboljenja, nastanka, dijabetesa, Alzheimerove bolesti, Parkinsonove i slične bolesti. I mi kada govorimo o melatoninu, on itekako čak djeluje na liječenje epilepsije, drugi poremećaj spavanja, može podržati apsolutno značajnu kvalitetu spavanja. Čak se istraživanja navode da osobe koje imaju bipolarne poremećaje se liječe sa melatoninom. I sve što vi trebate, rekao sam, razmišljati kako ćete na potpuno prirodan način sebe uspavljivati iz raznih perspektiva. Ja sam na svome Aura Centar kanalu upravo iz tih razloga vama dao desetke i desetke video zapisa kako ćete prirodno i kvalitetno spavati. Jer prirodno i kvalitetno spavanje, rekli smo minimalno 7 sati dubokog sna. I ključ, rekao sam vam, je kvalitetno spavanje kada vi ste utonuli san i imate one snove koji vama onda označuju da ste vi u najboljoj fazi sna, kada se taj melatonin značajno povisuje u vašem organizmu. Rekao sam, isprekidan i loši san, pa svako malo se budite, nažalost, jako negativno utječe na vaše tijelo. I ključ, rekao sam, svega vam je prirodno spavanje. Vi ne želite koristiti lijekove za spavanje ili bilo koje druge metode koje vama mogu naškoditi. Imate izniman broj zapravo prirodnih opcija prirodnog uspavljivanja koji značajno povoljno djeluju na vaše zdravlje. Ajde, molim vas, uskoro ću vam čak govoriti jednom video zapisu o nevjerojatnim tajnim blagodatima melatonina, što je zapravo apsolutno nevjerojatno. To će biti u nekom od sljedećih video zapisa. Za danas mi je jako bitno za reći. Kronično nespavanje tjednima, mjesecima vama značajno može potencirati nastanak, rekli smo, svih onih najtežih bolesti i oboljenja, i ključ u svemu toga će vam biti zdrav način života i naravno prije svega kvalitetno manifestiranje ovog iznimno bitnog hormona u vašemu tijelu. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve
sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal i kliknite na onu malu ikonu zvona. I onda ćete na taj način svaki dan biti obavješteni o novoj temi i postati ćete dragi dio moga Aura Centar YouTube kanala, postati ćete dio jedne velike zajednice mojih dragih pratitelja i gledatelja iz cijeloga svijeta. Ja kao i uvijek svaki dan ću se potruditi da davati vama dome bitne zdravstvene informacije. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Bolesti same kralježnice postaju jedan izuzetno veliki problem u praktično svim zemljama svijeta. Jer mi živimo u modernom načinu života gdje veliki broj vas nažalost je oboljelo od nekih bolesti koje se nazivaju diskus hernija, protruzija, recimo spinalna stenoza, možda imate nešto što se naziva osteoartritis ili artroza kralježnice. Postoje bolesti koje se nazivaju spinalne stenoze, ankilozantni spondilitis i puno tih bolesti ja vam u svojoj ordinaciji usko specijalizirano liječim. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i u svome životu sam izliječio desetke tisuća ljudi na specijalnim metodama liječenja koje ja radim kod sebe u ordinaciji. Svi što možete očekivati u mome liječenju, da ću ja vama u mojoj ordinaciji dati najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije gdje ćemo liječiti vaše bolesti i oboljenja i možete očekivati da ću vama preporučiti najbolje prirodne oblike liječenja koje će vašim bolesnoj kralježnici dati najbolju šansu za trajno, sigurno i liječenje bez ikakvih nuspojava. U mojoj ordinaciji ću vam omogućiti pravilne režime prehrane, naučit ću vas koji su vam dodaci prehrani najbolji u vašemu životu za liječenje vaših bolesti i oboljenja. I puno toga ćemo raditi ne bi li ja vas uz liječenje dovoljno educirao da vi na kraju krajeva živite jedan izuzetno zdravi i produktivan život koji svi vi zaslužujete. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite doći u moju ordinaciju i dopustiti meni da ja izliječim vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte naš Aura Centar na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate naručiti se ovdje kod mene u ordinaciju, ja osobno ću vam ovdje omogućiti jedan izuzetno krasan smještaj ovdje kod mene u Valpovu u Hrvatskoj i mi ćemo se svi zajednički potruditi da izliječimo vaše bolesti na najbolji mogući način.